Već tradicionalno u mjesecu posvećenom Danu planeta Zemlje, učenici osnovne škole Čavle na jedan su se dan odmorili od uobičajene nastave te svoju pažnju posvetili znanosti, ekologiji, održivom razvoju te prevenciji, zaštiti i spašavanju kroz zanimljive aktivnosti organizirane u sklopu multidisciplinarnog dana Sigurna djeca. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Ja sam Iva Pavletić-Crnić, a ovo je televizija Čavle. Osnovna škola Čavle je i ove godine odlučila razveseliti svoje učenike te za njih organizirati još jedan edukativan i sadržajno zanimljiv multidisciplinarni dan. Ravnateljice Stanković, pojasnite nam malo o kakvom se događaju ovdje radi. Ovo je već 12 godina za redom, jedna pauza je bila u vrijeme covida. Multidisciplinarni dan, Sigurna djeca. Kada smo krenuli sa njim, krenuli smo zapravo u suradnji sa područnim uredom civilne zaštite, koji nas vjerno prate od prvog dana uz vatrogasce i policiju. Svake godine smo širili zapravo krug ljudi koji vrlo rado ovdje dolazi. Rekla bih da je ono što je važno istaknuti da se zapravo sve najviše radi o volonterstvu. Nekako svi računaju na ovaj naš dan, on je uvijek u travnju, uoči Dana planete Zemlje, a posvećen je ekologiji, održivom razvoju, prevenciji, zaštiti i spašavanju, a kroz sve to se prolazi STEM, jer STEM u svakodnevnom životu, kako nam može pomoći da podignemo kvalitetu života. Kako djeca reagiraju na to? Što im to znači? Jako vole, jako im je interesantno. Imaju konačno i kontakt sa nekim novim predavačima. Oni su nam iz srednjih škola, sa fakulteta, bilo da su profesori, studenti, učenici ili srednjoškolski profesori. Normalno da im je to interesantno, a da ne govorim ove udruge koje baš promiču STEM vještine među mladima i najmlađima, koji nam svake godine razvesele sa nekim novim svojim projektima i to je nešto što ostaje. Multidisciplinarni dan se provodi u suradnji s brojnim vanjskim suradnicima, a jedan od njih je Krešimir Čanić, ujedno i jedan od zaslužnih što je ovaj projekt u Čavlima ugledao svjetlo dana. Gospodine Čanić, kakvu vrijednost on donosi djeci koja u njemu sudjeluju? Pa je, zapravo ono što je jako interesantno kod ovog projekta je da baš se radi u školama. I to je ono interesantno, jer onda vide školska djeca, još važnije vide zapravo i njihovi nastavnici, učitelji i onda oni to zapravo mogu na neki način implementirati poslije u nastavu. Moram stvarno pohvaliti događanje u Čavlima, evo ja sam ovdje 5. put, ali je nešto jako interesantno, naročito zato što nije usko vezano za STEM područje, nego je puno šire pa interdisciplinarno. Što ste im vi konkretno predavali? Ja sam ovdje predavao 2 teme zapravo. Jedna tema je zvuk, zašto zvuk, jer je to jedno od najvažnijih ljudskih osjetila, a drugo zapravo predavanje je bilo više, bilo je tu i elemenata umjetne inteligencije, ali više da im skrenem pozornost na način kritičkog razmišljanja, ne? Da vide zapravo da je nešto moguće, na primjer ko spajanje živog i neživog, pa sam od njih napravio živi klavir, pa smo malo svirali po njima, a s druge strane da im skrenem pozornost da malo kritički razmišljaju o informacijama koje nas okružuju. Učenike je posebno očarala prezentacija udruge Fab Lab, a koja je osim umjetne inteligencije uključivala i robote. Gospodine Vidović, recite nam kako to konkretno izgleda. Ovdje imamo 2 vrste humanoidnih robota i imamo jednog robota psa i pokušat ćemo djeci približiti čitavu tu temu robotike koja se razvija jako dugo, u stvari negdje od 920. moderna robotika, ali su težnja ljudi da naprave nekakve strojeve puno dulja. Kakav je interes djece za robotikom? Interes je jako veliki, možda u odnosu na odrasle su puno lakše to prihvaćaju. Naravno da tu ima izuzetaka, strahova i tako dalje. I to je upravo i razlog zašto mi to radimo. Da na neki način tu tehnologiju približimo djeci, jer za 10 godina su oni ti koji će na neki način razvijati takve uređaje ili možda neke koji mi uopće nemamo ideju što će biti s njima. Učenici ove škole mogli su tako tijekom cijelog dana uživati u raznim aktivnostima, kojih je bilo toliko da je zaista svatko mogao pronaći ponešto za sebe. Multidisciplinaran dan Sigurna djeca tako se još jednom pokazao kao fantastičan događaj, jednako omiljen kod učenika, ali i svih sudionika projekta.